Akademija primijenjenih umjetnosti u Rijeci nastala je prije 10 godina na temeljima odjela Filozofskog fakulteta, to jest ranijeg pedagoškog. Studenti su se tada obrazovali za nastavničke smjerove, dok danas iz ove ustanove stasaju akademski umjetnici. U trenutku kada se osnivala akademija, bilo je, moram priznati, prilično disonantnih tonova, da li primijenjena, da li čista likovna akademija, kakva akademija u biti. Nalazite se pred strukama, izazovima struka koje se ne izučavaju na akademiji, ali likovnim gomilo struka koje zahtijevaju polaznici da uče radi s rukama, da uče struku i da se mogu s tom strukom prehranjivati sutra. Riječka akademija danas broji oko 40 djelatnika i gotovo 300 studenata koji mogu izabrati između dva preddiplomska studija, likovne pedagogije i primijenjene umjetnosti, te diplomskog studija medijske umjetnosti i prakse. Ja studiram tu na Akademiji primijenjene umjetnosti. Jako sam zadovoljna, prva sam godina, tako da ne znam sad još puno šta me čeka i to, ali ovo što sam sad radila i to mi je odlično. U planu razvoja Riječkog sveučilišta bilo je logično osnivanje samostalne umjetničke ustanove, istaknuo je rektor Lučin. Ja mislim u tih 10 godina da je institucija konsolidirana, prostori su uređeni, ja bih rekao pogon je uspostavljen i sad dolazi, ja bih rekao, sljedećih 10 godina koji su bitni za profiliranje akademije, otvaranje ostalih umjetničkih studija. Akademiji je prije nekoliko dana odlukom Senata pripojen sveučilišni studij gluma, mediji i kultura, a već sljedeće akademske godine otvorit će se diplomski studij vizualne komunikacije i grafički dizajn.